Evo, najveće građe. Šta najveće građe? Sve je bovo što tamo curi, to sam sve ja ovim rukama sam lijeva. Lijepa lista. Evo, snim, to se opiš. Oh. Vrijedne ruke. Tamo, ispo, iskova. Ne, uslikaj da mi se vidi kak je kopa, ko Hrvatska. Ko? Nije bote. Hrvatski, vidjet, moji kukuruzi vole, pisa sa ti voda. Nema, u županiji nema. Sjepo, idemo sve. Ajde, vijek, koji za vrtkovi tur, da.